I šetamo mi tako našom uvodnom špicom, cijelom Slavonijom i Baranjom. A tako ćemo naravno i u ovoj našoj emisiji. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan, dobro nam došli. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije u narednih 50 minuta. Evo što vam od sadržaja donosimo u današnjem izdanju emisije. 200 biciklista pedaliralo rutom Vinkovci-Vukovar. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije pokrenulo je novu informativnu obrazovnu kampanju pod nazivom Putem EU projekata. Uz rekreativce i bicikliste biciklom do Vukovara uputila se i ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac. Općina Njemci i dalje ide putevima EU projekata. Nakon Centra za promatranje ptica, okreću se konjima i Centru za potporu poduzetnicima. Oni su naši današnji gosti. U Osijeku je na Filozofskom fakultetu po prvi puta održana Međunarodna paneuropska unija. Govorilo se o ključnim povijesnim događajima koji su se zbili u posljednjih 100 godina, te o suvremenim gibanjima i perspektivama Europske unije i Europe. Knjiga Satir ili ti divi čovjek Matije Antuna Reljkovića dobilo je konkurenciju. Na koji način Satir ili ti divje čeljade po drugi puta među Slavoncima predstavlja Slavonce i slavonski kraj, razgovaramo s autorom knjige, Vinkovčaninom Brankom Radmanom. U prostorijama ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima predstavljena su prva dva sveska knjige Od poraza do pobjede, povijest hrvatske političke emigracije 1945-1999. autora Kazimira Katalinića, hrvatskog emigranta iz Argentine. Knjigu su Vinkovčanima predstavili Šime Letina, istaknuti hrvatski emigrant, i Silvio Jergović, voditelj Vukovarske podružnice Hrvatske matice iseljenika. I vidjeli ste naše današnje teme, a mi ćemo odmah na početku naše emisije krenuti putem EU projekata. U organizaciji Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije krenula je nova informativno-obrazovna kampanja Biciklijada na ruti Vinkovci-Vukovar pod nazivom Putem EU projekata, na kojoj su uz rekreativce i bicikliste, njih 200-tinjak, sudjelovali i članovi gradskih ustanova i udruga, ali i naravno bila je tu i ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Sudionike je u Vukovaru dočekao vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Između ostalog, napomenuto je iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije kako je cilj ove biciklijade bio informirati javnost o primjerima uspješno provedenih projekata na regionalnoj i lokalnoj razini, ali naravno s naglaskom na sve projekte koji su provedeni i naravno koji će biti provedeni na razini Vukovarsko-srijemske županije. Zaljubljenici u biciklizam koji su odlučili topao subotnji dan provesti vozeći rutu Vinkovci-Vukovar okupili su se u dvorištu udruge osoba s invaliditetom Bubamara. Inače volim voziti bicikle, a tu sam najviše zbog društva, zbog prijatelja, druženja i tak zabava. Prijavio sam se to iz zabave, iz dosade, ono, da se provozam sa prijateljima i tako. A među sudionicima biciklijade putem EU projekata i predstavnici gradske uprave. Stvarno dobra inicijativa gdje kroz sport, kroz bicikl, kroz jedno druženje možemo građanima približiti EU fondove. Uvijek želimo više, želimo što značajnija sredstva doprinijeti gradu. I evo, kroz sve ovo vrijeme je dobro, ali možemo mi i bolje i više i na taj način ćemo se i odnositi u sljedećem vremenu. Sa ovakvim promocijom, kroz ovakve utrke prenose nas i druge asocijacije koje su aktivne na nekakvim drugim rutama i pokušavamo se umrežiti s ostalim s njima. Bubamara za start utrke nije odobrana slučajno jer upravo su oni jedna od najaktivnijih udruga kad je u pitanju provedba sufinanciranih projekata. Uspjeli smo prikupiti preko projekata sredstva za obnovu Bubamara, to jest stare kuglane koje smo dobili na korištenje od grada. Preko projekata smo osigurali osobne i pomoćnike u nastavi.
Udruga Bubamara Papuk Vinkovci je etno centar Radice Vukovar, stanice su rute koje povezuje upravo to što su nastali ili u slučaju Bubamara povukli značajna sredstva zahvaljujući EU projektima. Obilazimo uspješno financirane i završene EU projekte evo danas u našoj županiji. Ja vjerujem da će ova naša inicijativa zaživjeti u svim dijelovima Lijepe naše. Kad je riječ o trenutnim iznosima dosad povučenih sredstava, Žalac je zadovoljna. Ja sam jako zadovoljna kada analiziramo ovih proteklih, dakle, 9 mjeseci. Mi smo zacrtali u ovoj godini da ćemo ugovoriti preko 13 milijardi kuna europskih projekata. Premašili smo već tu brojku. Sama EU promo ruta Vinkovci-Vukovar nije prezahtjevna, kažu provoditelji biciklijade koji su i sami sudjelovali u provedbi EU projekata. Upravo smo odabrali jednu srednju rutu preko Cerića, Nuštra, Marinaca i Bogdanovaca. Upravo sam i sudjelovao prije nekoliko godina na jednom projektu. To je bio projekt unapređenje Dunavske rute Eurovelo 6. I upravo taj projekt je dao novi zamah i duh rekreativnom cikloturizmu i rekreativnom biciklizmu u Vukovarsko-srijemskoj i Osječko-baranjskoj županiji. Okupljenim biciklistima sretan put poželio je Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. A nakon pripreme i dogovora biciklijada je krenula. Možemo, sretno u vožnji, vidimo se u Vukovaru na Adici. Hvala. Nakon odvožena 23 km, oko 250 biciklista stiglo je u Vukovar. Dočekao ih je domaćin, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava, koji je također zadovoljan inicijativom kao i brojem EU projekata na području Vukovara. Moram sa zadovoljstvom reći da smo u proteklih godina povukli više od 500 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz EU fondova. A kako pripremiti projekte i povući sredstva, nastojali su građanima prezentirati sudionici na sajmu EU mogućnosti, također održanom u Adici. Sredstva ima, sredstva nije teško dobiti. Za sve informacije može se slobodno obratiti Agenciji za razvoj. A za uspomenu na ovo EU promo rekreativno druženje, ministrica Žalac je najmlađem i najstarijem sudioniku biciklijade uručila nagradu bicikl. I sada kada smo mi prošli putevima europskih projekata, idemo pogledati vijesti naše informativne redakcije. Dobar vam dan, pratite vijesti. Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović privremeno je premjestila svoj ured u Dubrovačko-neretvansku županiju. Tom prilikom novinari su predsjednicu pitali što bi poručila Ivici Todoriću. Neka pravosuđe svakako radi svoj posao, a na njegovoj je savjesti da odluči kako će dalje postupati, rekla je predsjednica. Upitana za mišljenje treba li povjerenstvo za Agrokor nastaviti s radom, predsjednica je rekla da joj je jasno da zakon u određenoj mjeri ograničava rad. Najvažnija je transparentnost i da građani nemaju dojam da im se nešto skriva. U konačnici taj se zakon može i promijeniti. Pravosuđe je to koje odlučuje o nečijoj krivnji, rekla je Grabar-Kitarović. Odgovori na prijedloge iz javne rasprave o kurikuralnoj reformi bit će postavljeni na stranice e-savjetovanja tijekom studenoga, a kurikulumi prvih triju predmeta, likovne, glazbene i tehničke kulture, prije nekoliko dana upućeni su na prevođenje za međunarodnu recenziju, doznaje se iz Ministarstva znanosti i obrazovanja. Stručne radne skupine reaktivirane su nakon 3 godine stanke, 33 su odgovorile na prijedloge iz javne rasprave, 12 ih je pripremilo osvježane verzije kurikulumskih dokumenata u kojima nije bilo većih izmjena, a odgovore na prijedloge iz javne rasprave bit će postavljeni na stranice e-savjetovanja, najvjerojatnije tijekom studenoga, što su sve pokazatelji da kurikularna reforma ne stoji, ističu iz ministarstva. Osim toga, iz ministarstva kažu da je u rebalansu ovogodišnjeg proračuna za kurikularnu reformu planirano povećanje na 12,3 milijuna kuna s 9 milijuna kuna koliko je bilo prije. U idućoj godini dodaju, za cjelovitu kurikularnu reformu planiranje budžet od gotovo 34 milijuna kuna.
Pravni sustav i pravosuđe moraju ustrajati na osuvremenjivanju sukladno potrebama novog vremena, istaknuto je na konferenciji Brže, bolje, modernije pravosuđe, koju je u povodu Europskog dana pravosuđa otvorio premijer Andrej Plenković. Otvarajući konferenciju koja je okupila predstavnike svih grana sudova, državnog odvjetništva, odvjetničke, javnobilježničke i gospodarske komore te niza državnih institucija, premijer je istaknuo da već sam njen naziv ukazuje kakvo bi hrvatsko pravosuđe trebalo biti, brže, bolje i modernije. Time je jasno naznačen i smjer kojim vlada želi ići, ali i vizija Ministarstva pravosuđa i svih aktera u sustavu, kazao je Plenković. Dodao je i da je reforma pravosuđa jedna od najdugotrajnijih reformi, njome se bavilo niz vlada, a ključna je za gospodarski rast te razvoj percepcije Hrvatske kao zemlje poticajne za ulaganje. Podsjetio je i da je važna posljedica reformi racionalizacija broja sudova te smanjenje broja neriješenih sudskih postupaka, kojih je još 2004. bilo preko 1.600.000, a sada ih je nešto više od 470.000. Vrijeme sutra pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku, a danju malo toplije. Ujutro je u unutrašnjosti lokalno moguća magla. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna od 16 do 20 stupnjeva Celzijevih. Pratili ste vijesti, hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja. I vraćamo se mi ponovno nazad u studio Vinkovačke televizije, jer u gostima imamo ljude iz općine Njemci. A zašto su nam oni došli? Upravo zato što se i oni, baš poput onih 200-tinjak biciklista, vozaju rutom EU projekata i naravno to moramo reći odmah figurativno rečeno. Naime, i oni povlače novce iz EU fondova i oni grade centre za promatranje ptica i oni rade i grade punom parom i to naravno sve novcima iz EU fondova. U studiju Vinkovačke televizije pozdravljam načelnika općine Njemci, Vjekoslav Belajević. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije i vama. Hvala lijepa. A s vama u društvu je i Marijana Lončar, pročelnica Upravnog odjela za financije, razvoj i gospodarstvo općine Njemci. Dobar dan i vama, dobro nam došli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu. Načelniče, započet ću s vama. Ovo je prvi dolazak na Vinkovačku televiziju. Kako ste u ulozi načelnika, od lokalnih izbora je prošlo pa tek nekoliko mjeseci. Kako ste se snašli? Pa je, ovo je prvi dolazak na televiziju uopće u ulozi načelnika. Ulozi načelnika, znači, pa gledajte, pojam samog načelnika je dosta širok. Što se tiče toga, ja dakako u ova 4 mjeseca ili već nisam mogao ući u srž, znači svake pojedinosti toga, ali dakako da sam pohvatao konce i da rekao bih da sam siguran u sebe, a to je najbitnije za svakoga tko se bavi ovakvim poslom, bilo načelnik, gradonačelnik. I u ova 4 mjeseca, evo, dva nova projekta financirana iz fondova Europske unije. Gospođo Marijana, vi dakle bolje od nas znate o čemu je riječ. Pa evo, sa zadovoljstvom moram reći da smo potpisali dva ugovora o sufinanciranju projekata, naših projekata, jeli, iz Europske unije. Radi se o projektu HORIS i projektu Centar za potporu poduzetnicima. Projekt HORIS financira se iz CBC programa Hrvatska-Srbija, dakle prekogranična suradnja sa Srbijom. Ukupna vrijednost projekta je nekih 1.400.000 eura. Financiranje iz europskih sredstava je 85%, dok ostalih 15% financiraju sami korisnici. Ovdje moram reći da je općina, onaj dio proračuna, dakle ovih 1.400.000 eura odnosi se na sve partnere. Onaj dio koji se odnosi na općinu Njemci je oko 880.000 eura. Što se tiče samih partnera, to su nam partneri iz Hrvatske, to je Konjogojska udruga Vranac iz Donjeg Novog Sela. A iz Srbije to su općina Ruma, njihova konjogojska udruga Srem i srednja poljoprivredna škola iz Rume. Koje uopće
cilj ulaska u takav jedan projekt? Dakle, nekako u samom nazivu Horis, ovo prvo slovo znači horse, što su u prijevodu konji, a znamo da gdje ima konja, a gdje, to je sigurno područje, dakle, općina Njemci i sva sela koja uključuju zapravo Srijem. Pa ja, evo, u startu ću reći kako je stvari nastala ideja. Mi smo kao općina još prije možda i 9 i 10 godina prepoznali potencijal u konjogojskim sportovima, u konjogojstvu. U stvari prepoznali smo tu ljubav čovjeka i konja i htjeli smo to pretvoriti u projekt, odnosno proširiti našu turističku ponudu. Evo, kažem, još prije 8-9 godina napravili smo prvi projekt, Horis se isto zvao, u suradnji ne sa sadašnjim partnerima koji su nam, nego sa općinom Sremska Mitrovica. Nažalost, taj projekt tada nije prošao, no nismo... Dobili ste objašnjenje možda zašto? Vjerujte mi sad... Davno je to bilo. Davno je to bilo, ali čujte, to su bili počeci, učili smo se svi, ne mogu reći da je bio prekvalitetan, vjerojatno je projekt, vjerojatno na njemu je tad trebalo još raditi. Ali nismo odustali, u svakom slučaju nismo odustali od te priče. I evo, prošle godine, kad smo čuli uopće tu najavu da će se otvarati, raspisivati natječaj za prekograničnu suradnju, ponovno smo taj projekt izvadili iz ladice, krenuli u pregovore, kontakte sa potencijalnim partnerima. Mogu reći zaista da je interes u Srbiji veliki bio, da smo našli partnere praktički na prvom sastanku. I krenula je priča, bespovratna. Radio se projekt, zaista pripreme su trajale od prošle godine, od prošle, nego od 2015. još godine. Projekt se pripremao u onom smislu šta, gdje, kako, ideje posložiti sve, ko će, šta će, gdje, koji sve partneri. Dakle, do kraja 2015. se počelo planirati, a ona udarna priča, aktivnost samog pisanja projekta je krenula u 2016. i projekt je apliciran prošle godine, dakle u 6. mjesecu, na ovaj natječaj koji sam rekla. A ove godine, krajem kolovoza, smo tek potpisali ugovor. Koji je uopće cilj i svrha takvog jednog projekta? Što on ima za zadatak? Pa, kao što sam već rekla, prije svega proširiti turističku ponudu. Znate i sami da općina Njemci po pitanju turizma pomalo stalno radi. To nije priča koja se može preko noći pretvoriti u nekakvu, ne znam, turističku meku ili nešto preveliko, ali idemo korak po korak. Od samog projekta ERSPA, kad smo krenuli još 2008, pomalo nadograđujemo našu turističku infrastrukturu i upravo ovaj projekt je mu cilj izgraditi, nadograditi turističku infrastrukturu, ali i kulturu općenito gledano ovog područja. Druga priča je povezati pogranično područje, odnosno povezati se s našim partnerima, vidjeti gdje su nam tu mogućnosti u tom turističkom smislu, ali i onom možda poslovnom, nekakvim drugim vidovima suradnje. Jesam li u krivu ako onako, recimo, zamislim da je to nekakva, sad karikiram, vožnja fijakerima, možda jahanje konja? Nije to to. Je, to je to, to upravo. Je to. To je to. To je cilj. Znači nisam u krivu, dobro sam zamislila. Ne. To i je na neki način ideja. Prije svega, kroz ovaj projekt napravit ćemo konjičku stazu jednu, povezati sa našim već lokalitetom Sopocem. Ali ne samo to, to je dakle jedna samo ruta koja će se opremiti sa mobilijarom i svim potrebnim što ide uz takvu rutu, ali će se napraviti i štala, recimo to tako, u Donjem Novom Selu. Koral, jesam dobro rekla, Vjekom? Sve vreda. Toliko je terminologija, on je zaista u terminologiji više se bavi, ali konjima isto. Dakle, napravit ćemo edukacije za početnike jahače, za one napredne, imat ćemo terapijsko jahanje. Dakle, jedan cijeli niz aktivnosti koji će potaknuti na taj aktivan turizam, ali znači i onaj vožnja fijakerom, odnosno kroz projekt bi se trebali nabaviti fijaker i omnibus. Da. Znači da kad dođe turist, da vam možete pružiti, ako hoće jahati, može jahati, a ako želi se provozati našim
područje, može to u koči ili omnibus. Načelniče, budući da se radi na ovakvom jednom projektu i budući da se bavite konjima, kako evo imamo prilike čuti od kolegice Marijane, to je zaista je veliki potencijal i imate razloga za provesti upravo ovakav projekt. Pa dobro, imamo svakako razloga provesti taj projekt, posebno zato što ja na to gledam kao na jednu nadopunu svega ovoga što smo do sada radili. Znači, sam Horis ima smisla, a pogotovo ako budemo dovoljno vješti da sve to uvežemo sa ovim postojećim, znači, infrastrukturom i postojećim projektima koje smo znači, proveli. Tu je također, znači, i vožnja brodom i promatranje ptica i još srijemske konjičke staze, koja stvarno sad postaje već neka ozbiljna priča za bavljanje turizmom u našem kraju. Budući ste, kako to kažu, konjušar, koliko je konja dolje, je li imate možda taj podatak? Pa, kako se volite ono s tim podičiti, vjerujemo podatak da... Podatak nije nekakav sigurno bajan, možda je to nekakav broj od 25-30 grla. To je na području cijele općine, govorim. Pa mislim da je to sasvim dovoljno za ovu našu priču i... Onda bi to možda mogli povezati s ovim centrom za potporu poduzetnicima, jer svi oni koji danas sutra možda dođu ovako turistički u općinu Nijemci i zapravo vide ovu cijelu priču, zapravo se može onda tu izroditi jedna gospodarska priča. Naime, centar za potporu poduzetnicima je drugi projekt, evo, koji će biti sutra baš predstavljen u općini Nijemci. Kako ste zamislili tu priču? Pa, priča nije nikad jednoznačna, odnosno kako je krenula. Svi smo svjesni činjenice da nam mladi odlaze odavde, ne samo mladi, nego cijele obitelji u nekakvim zrelim godinama. Mi kao općina možda ne možemo previše napraviti, jer smo uvijek limitirani ili sredstvima ili nekakvim drugim činjenicama, zakonskim odredbama, ali pokušavamo naći načina kako makar nekoga ovdje zadržati. Upravo iz tog razloga, budući smo poljoprivredno područje, osmislili smo inkubator poljoprivredni, odnosno on je sad u tijeku izgradnje, plastenike koji će moći nezaposleni, a prije svega mladi, koristiti, dakle ući unutra, osigurati im infrastrukturu, zapravo gotovo besplatno korištenje tog prostora, da bi oni proizvodili, osigurali sebi egzistenciju. E sad, preduvjeti uopće za ući u plastenik i otkud im početni nekakav kapital koji će uložiti unutra ako im netko ne pomogne. Osim evo fondova koji stoje na raspolaganju, mi smo zapravo napravili program poticanja poljoprivrede općine Nijemci. Dakle, potičemo svakog mladoga, odnosno mladi OPG, u smislu sufinanciranja troškova doprinosa poreza, ne znam, otvaranja OPG-a, sav repromaterijal, odnosno ne sav, ali do određenog iznosa financiramo troškove knjigovodstva. Dakle, u ovom dijelu financijskom, ako želi netko otvoriti OPG, ima naš suport. I sad, ona treća strana, što netko tko ulazi u priču zaista vjerojatno u stvari, nema puno saznanja što se treba, gdje treba otvoriti, kad treba otvoriti, ko je to... Kome se javiti, koje papire ponijeti. To je znači treća karika koju smo mi htjeli osigurati našim, prije svega, OPG-ima. I tu se rodila ideja za Centar za potporu poduzetnicima. To je dakle prostor koji bi se trebao izgraditi u dvorištu općinske zgrade u Nijemcima. Prostor, dakle, taj uopće centar za potporu poduzetnicima, potpisali smo ugovor, traje od 1.9. Financira se iz operativnog programa konkurentnost i kohezija. I cijeli, dakle, projekt iznosi 5.400.000 kuna cca. Međutim, taj projekt uključuje Centar za potporu poduzetnicima
i dio rekonstrukcije stare općinske zgrade. Kada bi mogli mi po prvi puta ući u taj centar, provjeriti kako izgleda, jel imaju nekakvi onako rokovi ili... Imaju, dakle, u svim europskim projektima je definirana dinamika i moramo ju poštivati. Izgradnja bi trebala krenuti iduće godine negdje u proljeće, drugi, treći mjesec i trebala bi trajati 15 mjeseci. Mi se nadamo da će najveći dio građevinskih radova biti završen tijekom iduće godine do kraja u pravilu, no vremenski uvjeti izvođači, to je nešto na što ne možemo previše utjecati. Načelniče, da nije ovih europskih fondova, da nije novca kojeg nudi Europa, jel bi vi na ikakav način mogli pomoći poduzetnicima, poljoprivrednicima, obrtnicima iz vašeg kraja? Pa dakako da bih, u svakom slučaju mi uz sve ove potpore koje dobivamo od europskih fondova, još ćemo od nove godine, to jest od izgradnje ovog centra za pomoć poduzetništva, znači ići sa programom kroz koji će biti sufinancirano od strane općine Nijemci sve ono što nam je dozvoljeno u skladu sa našim zakonskim mogućnostima. Znači, tu je od nekakvih troškova, Marijana je bila rekla, i knjigovodstvenih usluga i troškova, znači mirovinskog i zdravstvenog i svih onih tehničkih i drugih potpora koje mi možemo dati, znači, našim poduzetnicima. U svakom slučaju tu će biti i savjetodavna služba i pomoć LAG-ova, znači i na kraju krajeva i nas samih koji smo tamo na tom području. Definitivno mi moramo dati sve od sebe da pokrenemo ovaj dio. Znači, kod nas je to takva situacija gdje to još jednostavno sve se osjete rane prošlog vremena, svih od 91. da se ne vraćamo sad puno u to sve. A i moderna pošast odlaskom mladih i cijelih obitelji. Tako da mi još uvijek, znači, osjetimo to sve i moramo puno truda i napora uložiti u našu budućnost da bi bar ovaj dio mladih i postojećih stanovništva zadržali na tom broju. Hvala vam lijepa na vašem dolasku. Evo, treba samo napomenuti, dakle, sutra 26. listopada u 10:30 u Nijemcima bit će predstavljena oba projekta. Puno uspjeha u daljem radu i naravno novaca iz EU fondova, jer ima ih i treba ih povući. A vi ste evo jedan sjajan primjer. Hvala vam lijepa na vašem gostovanju. Hvala vam. U Osijeku je održana dvodnevna međunarodna konferencija Hrvatske paneuropske unije uz potporu Međunarodne paneuropske unije. Tema koja je okupila sudionike bila je i naravno i goste iz akademskog, političkog i vjerskog života je stvaranje Europske unije i Schengenske Europe, budući se Hrvatska priprema za ulazak u Schengen krajem 2019. godine, ali ovdje je i napomenut ulazak Hrvatske u eurozonu. Hrvatska paneuropska unija je nevladina udruga, osnovana 1991. godine. Djeluje u Zagrebu i 10 hrvatskih gradova. Organizira političke, gospodarske, kulturne i znanstvene tribine, izložbe, koncerte te različita glazbena, filmska i druga događanja. Jedno od događanja u organizaciji Hrvatske paneuropske unije bila je dvodnevna međunarodna konferencija na temu stvaranja Europske unije i Schengenske Europe, za čiji se ulazak sprema Hrvatska kao punopravna članica Europske unije već pune 4 godine. To je sigurno jedan od najznatnijih ciljeva hrvatske politike do samostaljenja. Cilj oko kojega su se ujedinile, deklarativno složile sve političke stranke i snage u zemlji, ali on je postignut nakon mnogobrojnih kušnji pa i razočaranja u politici i u djelotvornosti tijela Europske unije. Tako je Hrvatska u Europsku uniju ušla kao političku, gospodarsku i kulturnu zajednicu koja pripada, ostvarila je na svojih ključnih težnja, ali ju je zapravo ostvarila otriježnjena, bez nerealnih iluzija o toj Europskoj uniji kakva je sada. Ali opet, s druge strane, moramo reći i takva kakva je sada, da Europska unija još uvijek ima najviše standarde demokracije, ljudskih prava, socijalne osviještenosti i svijesti o državnim okolišima u svijetu. Mi time ne moramo biti zadovoljni, ali to moramo znati cijeniti.
Europa mora shvatiti da nema drugog izbora nego ujediniti se s ciljem da očuva mir i zadrži ponovni gospodarski uspon i odupre se sovjetskoj prijetnji kako bi joj to omogućilo da otvori vrata državama koje čekaju članstvo u Europskoj uniji. Domaćin međunarodne konferencije bio je grad Osijek i Filozofski fakultet kao institucija u kojoj se stvaraju nova znanja i stručnjaci iz društvenih i humanističkih znanosti, povezivanjem tradicije i inovativnosti, kvalitete i odgovornosti te razvijaju partnerski odnosi. Možemo se i mi kao ustanova pohvaliti da slijedimo ove evropske smjernice, posebice u našem području, dakle u znanosti i visokom obrazovanju, pa smo tako prošle godine postali prvi humanistički fakultet u Republici Hrvatskoj koji je zadovoljio visoke evropske kriterije u sustavu znanosti i visokog obrazovanja. Jedini smo humanistički fakultet u Republici Hrvatskoj koji nosi taj certifikat za kvalitetu. Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku treće je po veličini u Republici Hrvatskoj. Budući da broji 18.000 studenata koji se visoko obrazuju na 17 sastavnica, fakulteta i odjela na kojima ih podučava 2000 djelatnika, grad Osijek nosi titulu Studentski grad. Ja o Paneuropskoj uniji prije 5-6 godina nisam znao o tom ništa. Moj prvi kontakt je bio kada me prijatelj Pavo Barišić pozvao Ured Hrvatske Paneuropske unije Zagreba, da održim jedno predavanje naslova genetski modificirana hrana, da ili ne. I okej, nakon tog predavanja otvorila se rasprava, barem je promotor otvarao raspravu i tajac imali pitanja, niko se ne javlja. Sad ja gledam, mislim u sebi, a šta će me pitati, sve su humanisti predama. Pa iako sam imao tu percepciju, međutim, kad su počela pitanja, o genetici, o kombiniranju, o agronomiji. Ja sam stvarno imao osjećaj da razgovaram sa kolegama agronomima, sa genetičarima i tad sam vidio dakle, da članice, članovi Hrvatske Paneuropske unije se bave s više područja znanosti i bave se sa svakom aktualnom problematikom koja je bitna za Hrvatsku. A kasnije, odnosno evo nedavno sam saznao, vjerujem da većina nas ne zna koliko je Hrvatska Paneuropska unija učinila u lobiranju, onom pozitivnom lobiranju, promociji Hrvatske, pogotovo u ratnim i poratnim godinama, kada su neki kanali koji bi trebali biti normalni politički kanali bili prema Europi zatvoreni. Tako da sam se ugodno iznenadio koliko je tu Hrvatska Paneuropska unija pomogla Hrvatskoj. Ako ste imali ikakve dvojbe gdje ćete u Hrvatskoj održati skup, onda ću vas pokušati uvjeriti da ste bili u pravu kad ste donijeli odluku da to bude u Osijeku. I navest ću nekoliko razloga za to. Polazimo li od činjenice da je u središtu Paneuropske unije, dakle i onoga svjetonazora, usudim se reći svjetonazora za kojeg se mi svi skupa zalažemo, da je zapravo, sjetimo se, dakle u europskom kulturnom krugu kao osnovica, kao temelj, grčka mudrost, rimsko pravo i kršćanska vjera, onda ću vam pokušati vas uvjeriti i podsjetiti da je Osijek upravo po tome učinio ono što je najvažnije da bi se opravdao kao mjesto o kojem se na tu temu sasvim meritorno i odgovorno može razgovarati. Ponajprije, zbog toga što je Osijek bio kreativno i operativno središte i mjesto gdje se provodila mirovna misija, jedina uspješna u svijetu, a to je reintegracija. Dakle, mi smo sudjelovali u stvaranju mira i ovo je bilo mjesto odakle, evo, slučajno imao sam tu čast u povijesti da mi predsjednik Tuđman povjerio da taj ured ovdje u Osijeku vodim i mislim da smo odradili sjajan posao. Druga, jako važna stvar je da vas samo podsjetim da ste došli u grad Nobelovaca. I to dva Nobelovca u jednom gradu, točnije dva Nobelovca u jednoj gimnaziji, što je rijetkost. Naši Nobelovci su sasvim sigurno itekako pripomogli u stvaranju svjetskog vrijednosnog sustava. I treća činjenica koja je bitna i vezana upravo za ovo o čemu mi danas ovdje govorimo, da je Osijek zapravo stjecište mirotvorstva. Zašto? Pa ja bih se usudio reći, nije zato što je jedan od ustavotvoraca naš Vladimir Šeks, da zapravo u Osijeku ima 22 nacionalne manjine, ako govorimo o ljudskim pravima, onda upravo toliko se navodi Ustav. Znači da je Ustav pisan po Osijeku.
Naravno, šalim se, ali istina. I na kraju želim vam reći da vam želimo biti dobri domaćini, osjećajte se u Osijeku i nemojte zaboraviti da ste i ovdje u samom srcu Europe. Jača i veća Europa cilj je Europske unije. Težnja je uključiti i druge države u Europsku zajednicu, posebice zemlje jugoistočne Europe, susjednu Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Makedoniju. Ravnopravnost, solidarnost i odgovornost, od tog duha Europa ne odustaje, unatoč brojnim izazovima. Iz toga se treba prisjetiti razloga zbog kojih je ona i nastala. Razloga zbog kojeg stotine tisuća ljudi iz ratnih zona dolaze u Europu u potrazi za mirom. Razloga zbog kojeg stotine tisuća ljudi iz ekonomski slabih zemalja dolaze u Europu u potrazi za boljim životom. Razloga zbog kojeg ostale europske države žele članstvo u Europskoj uniji, a to je uz mir i blagostanje i želje za pripadanje klubu koje počiva na demokraciji, poštivanje ljudskih prava, vladavine prava, slobodi i jednakopravnosti. Kako svijetu tu je i gesto, jedinstvo različitosti, glavna odrednica onoga što nazivamo europski identitet. Istina je da se suočavamo sa stvaranjem granica, a širi se i kultura straha i nesigurnosti. U proteklom razdoblju suočili smo se sa najvišom razinom kontroliranih i nekontroliranih migracija od vremena Drugoga svjetskog rata. Na političkoj sceni jača pokret populističkih stranaka, i to na obje strane političkog aspekta. Uz sve to zapitamo se koje su naše vrijednosti i kamo idemo. Osjećaj pripadnosti Europskoj uniji kao zajednici vrijednosti nije se u potpunosti materializirao, ali što znači pripadati Europi i biti Europljaninom? Zasigurno, naše vrijednosti ogledaju se u očuvanju tradicije, mira i prosperiteta. Naša načela uključuju slobodu, jednakost i solidarnost. Ne smijemo zaboraviti da je Europa kontinent izgrađen na kršćanskoj vjeri i na kulturi, na humanizmu. Europa dijeli zajedničku povijest, a vrijeme je da osiguramo i zajedničku budućnost. Kršćanstvo je prije svega vjera dijaloga. Bog ulazi u dijalog s čovjekom i iz tog dijaloga rađa se dijalog s čovjeka s čovjekom. I zato za kršćanstvo jednostavno je neprihvatljivo dizati granice, graditi zidove, podizati žice. To je suprotno kršćanskim korijenima Europe. Kršćanstvo je otvoreno i uvijek spremno prihvatiti različitost u dijalogu. Za poziciju Hrvatske u Europi bore se i hrvatski europarlamentarci. Marijana Petir, Dubravka Šuica i Davor Ivo Stier dali su svoj doprinos ovoj međunarodnoj konferenciji, dok je resorna ministrica pojasnila konkretne smjernice. Republika Hrvatska s jedne strane aktivno podupire napore u očuvanju sigurnosti i čuvanju granica Europske unije, a s druge strane radi na vlastitom ulasku u šengenski prostor kao sljedećem važnom koraku prema potpunom sudjelovanju u svim segmentima europske politike. U ovo vrlo izazovno vrijeme, gdje zaista svi trebamo raditi na daljnjoj izgradnji povjerenja u europski projekt, dodatno smo ohrabreni pozitivnim porukama koje je u svom govoru o stanju Unije uputio i predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker. On je apostrofirao važnost ulaska svih država i Hrvatske u Schengen, čim ispuni nužne preduvjete. Hrvatska je vlada snažno posvećena ispunjenju svih preostalih uvjeta i želimo zaista do kraja 2019. godine, odnosno u vremenu još ove sadašnje Europske komisije, ući u schengenski prostor. Priprema se Hrvatska, napomenula je ministrica, i za ulazak u eurozonu, što znači da će za nekoliko godina Hrvatska zamijeniti svoju valutu kunu za euro. Budući da je to proces europske politike za kojeg treba dosta pripreme i rada, najavljena je objava studije o učincima uvođenja eura, koja će javnosti biti predstavljena za 10 dana. U
petak 27. listopada u Gradskoj vijećnici grada Vinkovaca bit će predstavljena knjiga Satir ili ti divlje čeljade po drugi puta među Slavoncima autora Branka Radmana. On je naš današnji gost. Autor Radman, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Još bolje vas našao je. Sad, sve ovisi. Sve ovisi, da. Satir ili ti divje čeljade po drugi puta među Slavoncima. Ja sam onako, kada sam pročitala naslov, kada sam vidjela knjigu, palo mi je na pamet da je to konkurencija Reljkovićom satiru ili ti divjem čovjeku. To nije konkurencija, nego to je samo produžetak. S obzirom da on više nije u mogućnosti da se dopuni, onda eto, našao je u meni utjehu. Volite ga? Pa ne mogu reći da ga volim, nego on mi je u biti u startu bio nadahnuće općenito, neovisno sad u ovom naslovu. Uživam u tome da zapisujem i prepisujem iz stvarnog života sva događanja, sve komentare. Normalno da to satiričarski obradim i, i da prkosim okolini. Prkosite li gravitacije, to je sad jedno sasvim drugo pitanje. Sve na vrijeme, ovisno o društvu. Ovisno o društvu. Dajte nam malo ovako možda približiti meni i gledateljima ovog satira ili ti ovo divje čeljade koje je evo po drugi puta među nama Slavoncima. Divje čeljade, tko je to? Ha, šumski čovjek ima malo izražene roščiće. No, ima dobra kopita, a još se tu nađe neki halatki ovako za trežnjenje nadobudnih, za liječenje zdravih, nasmijavanje okoline. Ponajčešće sam se bavio nekim lakšim, blažim humorom, ali situacije su takve u okolini, gledajući ne samo politički, geopolitički, nego i svakodnevno svašta čujemo, svašta saznamo. Niko to baš nešto često ne spominje. Onda red je da to ipak malo neko uzburka tu površinu, pa da se pomalo i prozivamo. Nekad nekom ne bude pravo. Nikad me niko nije tužio za klevetu. Uvijek se ograđujem. Periodično čak imam i dokumentaciju neku, ako se uhvatim kakvih ozbiljnijih tema i tako. Čime ste se rukovodili kad ste sjeli i odlučili nastaviti, recimo, tamo gdje je Reljković stao? Pa ja mogu to zahvaliti svojim mentorima. Eto, da spomenem pokojnog Mirka Hunjadija. On mi je proporučio da se nađem u tom smjeru. S onim svojim gimnazijalskim čačkarijama, kad svi počnu nešto pokušavaju baviti se nekom poezijom, kvazi poezijom. Nije to za svakog, za mene očito nije bilo, ali eto, našao sam modus da ja ne prestanem pisati. A izazova svakodnevno ima. Sve više i više, toliko je došlo do zasićenja da u biti sad izdajem stare naslove, mislim stare rukopise. Imam još nekih 7-8 knjiga grafički obrađeno, čekaju neki svoj red. Zatvorio sam i u kompjuter i molim Boga da ne dođe do nekog kvara. Sakrivam stikove od unučadi da se ne bi izgubile rezerve. Ovo je sad 8. knjiga, a ima ih još jedno 7-8. I uvijek ste onako bili satirični u svojim naslovima? Sve satira. Imam čak jednu trilogiju, roman u tri dijela. Ali je li sve, on u kompjuteru sve, čeka svoj red u nekoj ladici? Isto čeka ladici? Svoj red. Isto čeka svoj red, pa kad dođe na red. Sam svoj majstor, nije više vrijeme. Slabo se nalazi sponzora koji bi to financirali. Onda malo se prišpara, pa se malo uloži, pa onda nešto pokušava vratiti komercijalno. Što baš u ovim našim uvjetima. Dobro. Ne može se čovjek poželiti ako je skroman. Niko se od pera ni obogatio. Da, nažalost.
Kada bi nešto trebali izdvojiti iz vaše ove knjige koju ćete u vinkovačkoj publici predstaviti u petak, što bi to bilo? Koji bi to komad bio koji biste im možda pročitali, iznijeli, prepričali? Pa nije problem pročitati. Neka dogodovština iz života, nešto što ste zabilježili? Da bi me čovjek upoznao u onom jednoj ozbiljnijoj maniri, ja bih pročitao ovu navodno biografiju. Zašto? Pa zato što ja sam takav kad sam sam. A kad sam u društvu, onda sam sasvim neki drugi čovjek. Dobro. Biografija kao analogija moralno-političkoj podobnosti. O sebi ne bih pisao ponajmanje ovim krasopisom onako kako je to uobičajeno, rođen ili nerođen, pismen ili nepismen, postojan ili nepostojan, podoban ili nepodoban, moralan ili amoralan i da ne duljim. Pretpostavimo kako sam negdje tamo ili tu ovdje među vama između života i smrti više duhom nego tijelom nazočan i kako ću neko vrijeme trajati zahvaljujući isključivo svojoj šokačkoj ustrajnosti po kojoj, a u nedostatku koje, jedni umiru u trenutku rađanja dok se drugi rađaju u trenutku umiranja. Dalje ne bih, je malo dulje. Ima malo dulje. Možete li recimo poistovjetiti ovaj naš život, ovaj naš svijet? Primjerice, ja sam se pronašla osobno u ovome što ste pročitali. Pa sad, mnogi će se pronaći u tome. Ne samo vi. To je ono, niti između ovoga, niti jel, ni ovo, ni ono. Tu smo negdje, ali i sami. Ne znamo gdje smo. Ponajčešće i sami ne znamo gdje smo. Ali inače, teško je tu izvršiti neki izbor. A zato bi ja uhvatio se prve, ovog lirskog dijela. Mm-hmm. Dalje nema lirike. Valja spomenuti i vašeg kolegu Dubravka Matakovića, koji je pripomogao također u objavi ove knjige. Mi surađujemo od prve knjige. Znači, ilustriraju prvi naslov, drugi naslov. Treći naslov ide u Zagrebu, to je Smajo nešto, to smo mi u autu u putu za vrijeme rata nešto odradili i predali tamo u tiskaru. A onda četvrta knjiga, opet Mataković, peta knjiga, slikovnica, prvi dio izašao, a onda je došlo do nekih suglasica tu oko unaprijed najavljenog otkupa koji bi financirao ostala četiri dijela, tako da smo tu malo se izgubili i financijski, a moguće i da odradimo tu slikovnicu ako se uspijemo dogovoriti u dogledno vrijeme. Jednoga dana. A jednoga dana. Nadam se da ću poživjeti toliko da i ja dočekam to. U nadi da ćete objaviti sve knjige. Kompletnu slikovnicu, to je zamišljeno kao četiri nastavka u jednoj futroli. Ona prva je gotova, najavljuje sljedeću, međutim prošlo je to 22 godine. To su djeca već odrasla, više i ne čekaju nastavak. Da, već žene i muškarci. Da, gospodine, već imaju djecu neki. Gospodine Branko, hvala vam na gostovanju. Evo, valja još jedan put spomenuti, dakle, u petak u Vinkovačkoj gradskoj vijećnici. Pozvao bi one koji nisu nekim spletom okolnosti primili pozivnicu. Nedostupni su, nemamo svi adrese koje sam još htio pozvati, pa ako neko je to pratio ovu emisiju. U koliko sati? U 19 sati. U 19 sati, gradska vijećnica grada Vinkovaca. Hvala vam puno i samo satira, jer toliko nam je težak život. Slobodno možete još malo sjesti, odmoriti zajedno sa mnom. Nemojte nam tako brzo bježati. A mi, cijenjeni gledatelji, idemo dalje. U prostorijama ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima predstavljena su prva dva sveska knjige Od poraza do pobjede, povijest hrvatske političke emigracije 1945-1990. autora Kazimira Katalinića.
Dugogodišnje istraživanje i rad istaknutog hrvatskog emigranta iz Argentine Kazimira Katalinića konačno je zaživjelo i na papiru. Promišljanja unutar ovih korica, koja su predstavljena i Vinkovčanima, naišla su na velike pohvale. I ja smatram da bi svaka hrvatska obitelj tu knjigu trebala imati u svojem domaćinstvu, da vide, a pogotovo mladi naraštaj, da imaju iz čega naučiti istinu o hrvatskim iseljenicima koji su se borili za samostalnost Hrvatske. I posebno oni koji se bave poviješću i smatraju da je to izvor budućih istraživanja, posebno hrvatske političke emigracije, ljudi koji su morali bježati, napuštati domovinu samo zato što su ljubili svoju Hrvatsku. U ovom dijelu, točnije prva dva svjetska knjige Od poraza do pobjede, povijest hrvatske političke emigracije, Katalinić opisuje razdoblje od 1945. godine koje je počelo gubitkom jedva stečene hrvatske države i blajburškim pokoljem Hrvata, a završava 1990. godine ponovnom uspostavom hrvatske države. Što je u njoj opisana sudbina, rad, poteškoće, problemi s kojima se hrvatska politička emigracija suočavala u onom mukotrpnom i dugom procesu hrvatskog oslobođenja. Da. Meni je izuzetna čast jer ova knjiga je izuzetno vrijedna u onom povijesnom smislu, jer nama su u bivšem sustavu, pa i do dan danas, stalno mozak ispiru sa emigracijom, da je to nešto kao veliki problem, a zapravo to su ljudi koji su se borili za samostalnost Hrvatske. Jedan od njih je i autor ovih redaka, koji je propast Jugoslavije dočekao u 63. godini svog života. Iako je od rane mladosti bio poput većine Hrvata protivnik Jugoslavije, u emigraciji se intenzivnije uključio u borbu protiv iste, djelujući kroz pretežito Hrvatsku republikansku stranku, u kojoj se borio za ponovnu uspostavu Hrvatske države, kako u stranci, tako i u suradnji s protujugoslavenskim organizacijama i pojedincima. I kasnije su mnogi otišli u Južnu Ameriku, Argentinu, drugi su dolazili u Sjedinjene Američke Države i u tim krajevima, u zemljama u kojima su živjeli, mnogi od njih su djelovali politički, to znači javno su zagovarali ostvarenje Hrvatske države, javno su isticali da smo protiv svake Jugoslavije, jer znali smo da Jugoslavija kao takva ne može opstati. Knjigu je autor posvetio svima onima koji su svojim radom, žrtvom ili životom doprinijeli slobodnoj Hrvatskoj, kao i svima onima koji se bore za bolju, ljepšu i pravedniju Hrvatsku. A osim u Vinkovcima, knjiga je predstavljena i u Vukovaru. I došli smo do kraja, cijenjeni gledatelji, naše poslijepodnevne emisije Tu oko nas. S vama smo sutra s novim temama i naravno s novim gostima. Do tada, doviđenja.